moram sa zadovoljstvom da kažem da je prva krajiška guča, kako smo je nazvali, više nego uspjela. 240 kotlića i negdje oko 12.000 posjetilaca i ono što je najbitnije, svi su otišli zadovoljni. Pogledajte kako je to izgledalo, šta smo uradili kada smo došli prije 15 dana, 3 godine niko ovo nije pokosio. Pokosili smo, iskrčili, mnogo smeća smo tu našli, uredili ovaj teren. Pogledajte kako je to bilo toga dana, koliko samo šatora i mjesta, a onda pogledajte ovo. E to je ono zbog čega smo presreći. Vidite koliko ljudi i vidite osmijehe na ljudima. Na kraju moram da kažem, najbolji su pobjedili. Pogledajte ko su pobjednici. Evo ih pjevaju, smiju se sa Radom Manojlović. Ja im čestitam, ponosan sam na njih i ponosan sam i na žiri što je bio objektivan i što je najboljem dao nagradu. Naravno, pogledajte danas kako ovo izgleda. Sve je čisto, sve blista. Trudit ćemo se da to postane tradicija, ali istovremeno kada postavimo nekog boljeg gradonačelnika koji ima osjećaj za narod, za grad, za Banja Luku, koji ima osjećaj za ove terene gdje se ne može napraviti zgrada, gdje se ne mogu uzeti pare, ovdje ćemo napraviti neko dobro izletište i dosta sličnih manifestacija i događaja u Banja Luci. Hvala vam još jednom, želim da se zahvalim svim saradnicima, svima koji su došli, svima koji su ovo podržali i da obećam da će biti još bolje ovdje dešavanja, a naravno da ćemo na godinu napraviti sigurno duplo više ljudi ovdje i duplo više kotića. Hvala vam puno. Drugari!